A sada me, dragi prijatelji, poslušajte. Gospodo, ovo prekidamo. Ma kako smijete nepozvani doći ovamo? Otkud vam to pravo? Oprostite, milostivo, što prekidamo veselje, ali zapovjed moramo izvršiti. Ovo vam nije javno mjesto. Ovo je naša kuća. Ovdje predstavu ne možete prekinuti. Što biste činili, hapsili glumce? A nismo mi arrivali da hapsimo Dumarina. Nama je naređeno, gospodu Zamanja, da upravo vas dovedem. Reci, mladiću, tko vam je naredio? Meni je naredio nadređeni, a ko je naredio nadređenom, ne bi vam znao reći, niti me zanima. Silom ću te privesti ako se budeš